Pozdrav svima. Nedavno sam dobio pitanje od člana iz online zajednice čiji smo obojica dio. Pitanje se odnosilo na video koji sam podijelio na svom YouTube profilu. Kako pronaći titlove za taj video. Dakle, evo sad ću vam pokazati. Radi se o ovom videu. To je ujedno video koji je podijeljen i na kompanijskom kanalu. To je suvlasnikov osvrt na ekskluzivni intervju koji sam vam spominjao nedavno. No da prijeđemo na stvar. Dakle, pitanje je bilo kako pronaći titlove za ovaj video. Evo sad ću vam pokazati na primjeru. Pustio sam play. Otići ću na postavke. Vidite ovaj tu kružić. I ovdje imate titlove za 10 jezika. Dobar dakle, dan, nije dobri samo ljudi. engleski. Nadam se da ste Sad ću vam na primjeru pokazati. Dakle, idem na postavke, pa kliknem na titlove i sad ovdje vidite, uključit ću engleski. Pa ću uključiti francuski. Znači vidite, suvlasnik priča i video ide na francuskom. Pa onda možete uključiti za hrvatski, evo na primjer. Pa za mađarski, znači sve šljaka. Pa za makedonski. Njemački. Možete isto tako uključiti za rumunjski. Skužili ste, uglavnom, evo idemo za slovenski, španjolski, talijanski. Evo, nadam se da vam je ovo bilo od pomoći. Dakle, kada kliknete na video, odete na ovaj tu znak postavke i odete na titlove i odaberete titlove po vašoj želji. Ako vam odgovaraju sadržaji koje obrađujem, pretplatite se na YouTube kanal i vidimo se. Pozdrav!